Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, državni tajniče sa suradnikom, zastupnice i zastupnici. U predloženim izmjenama i dopunama Zakona o uzgoju domaćih životinja centralno mjesto zauzimaju uzgojna udruženja i organizacije kao i delegiranje administrativnih funkcija na uzgojna udruženja koja će provoditi selekcioniranje i čuvati genetiku, razvijati programe za izvorne pasmine. Postavljaju se i osnove za nacionalni pravni okvir za pčelarstvo kojim će se između ostalog osigurati i zaštita pčela kao nedjeljivog dijela biološke raznolikosti, ali i osigurati očuvanje jedine hrvatske izvorne pasmine pčela na području Republike Hrvatske, sive pčele. Mogli bismo reći da se na neki način ispravlja nepravda jer je vođenje registra priznatih uzgajivača domaćih životinja iz svih područja stočarske proizvodnje već u primjeni vođenjem registara kojima su obuhvaćeni goveda, ovce, svinje, koze, kopitari i perad, pa će se ovim izmjenama na isti način kako je to zakonom uređeno regulirati i pitanje uzgoja matica pčela. U Hrvatskoj postoji duga tradicija pčelarstva. Pčele su važne za opstanak biljnih vrsta i proizvodnju hrane, a proizvodnji meda prethode aktivnosti koje organizirano obavljaju pčelari kako bi se uspostavio red ne samo u korištenju pčelinjih paša, već i sa ciljem zaštite ljudi, stoke i imovine. U Hrvatskoj ima 128 pašnih povjerenika i oni provode poslove organizacije kretanja pčelinjaka na svom području, prikupljajući podatke za ustroj i vođenje evidencije pčelara i pčelinjih zajednica, što je Republici Hrvatskoj i obaveza koja proizlazi iz našeg članstva u Europskoj uniji. Ovim izmjenama zakona jasnije će se propisati ovlast prikupljanja podataka za poslove koje pašni povjerenici od 2008. godine u praksi već obavljaju, a što je do sada bilo regulirano podzakonskim aktom. U Republici Hrvatskoj od 1998. godine na snazi su uvjeti za smještaj pčelinjaka, način preseljenja pčela i uvjeti koji se odnose na zaštitu, držanje i iskorištavanje pčela, pa tako i uvjeti za smještaj pčelinjih zajednica na privatnim posjedima koji moraju udovoljavati uvjetima koji neće ugrožavati pčele drugih pčelara, sigurnost ljudi i životinja, niti utjecati na ograničenje javnih i privatnih površina. Važno je spomenuti kako ovaj zakon regulira uzgojno valjanih životinja i prometovanje reprodukcijskim materijalom od strane priznatih uzgojnih udruženja, stoga se ovim zakonom jasno reguliraju obaveze i odgovornost uzgojnih udruženja utemeljenih između ostalog i na aktivnostima koje se već provode. Drugim riječima, delegiraju se ovlasti uzgojnim udruženjima koja su svojim dugogodišnjim radom dokazale sposobnost za selekcioniranje, čuvanje genetike, provođenje i razvoj uzgojnih programa i koja raspolažu dovoljnim organizacijskim, stručnim i materijalnim resursima za obavljanje tog posla. I u drugim državama članicama Europske unije, primjerice Sloveniji, Austriji, Italiji, Njemačkoj, Danskoj, Švedskoj, Norveškoj, Finskoj, ove poslove obavljaju priznata uzgojna udruženja, pčelarski savezi, pa se Hrvatskom pčelarskom savezu izmjenama ovog zakona ne dodjeljuju veće ovlasti nego li je to praksa u drugim državama članicama Europske unije. Znamo da je pčelarima siva pčela posebno draga zbog mirnoće u usporedbi sa drugim vrstama te zbog svojih posebnih prirodnih osobina. U pčelarskom svijetu to je cijenjena vrsta jer posjeduje genetsku pojačanu otpornost na neke pčelinje bolesti, ali i na nametnike, brzo razvija zajednicu, ima visoke prinose meda, te je jedna od najtraženijih vrsta medonosne pčele u svijetu. Zbog svojih dobrih bioloških i proizvodnih osobina smatramo je najpogodnijom pasminom pčela za suvremeni način pčelarenja. Kod sive pčele bilježi se visok prinos meda. Rezultati određenih istraživanja upućuju kako se prosječna vrijednost unesenog nektara nakon 3 godine selekcijskog rada najčešće udvostručuje. Ipak, med koji se nalazi na našem tržištu nije uvijek proizvod sive pčele, već je ponekad i rezultat prijevara, o čemu svjedoče i provedene analize i nadzori koji pokazuju baš isto ono što je pokazala i analiza istraživanja Europske komisije, da je 1/3 meda na tržištu krivotvorena, a kvaliteta ne odgovara deklaracijama.
Deklaracije na medu koji kupujemo u trgovinama su nedostatne i iz njih nije moguće iščitati radi li se o medu koji je proizveden u RH, u EU, u nekoj drugoj državi članici ili pak u trećoj državi. No još je poraznija činjenica da su u neke mješavine meda dodani razni supstituti meda o kojima prosječni potrošač nema saznanja, a kupuje ih u uvjerenju da kupuje pravi med. Ovakva postupanja, manipulacije i prijevare treba zaustaviti i omogućiti potrošačima dostupnost svih informacija o podrijetlu i kvaliteti proizvoda. Otpor koji se pruža izmjeni direktive o medu na europskoj razini ne znači da RH ne može pružiti potporu hrvatskim pčelarima i pojačati aktivnosti vezane uz kontrolu podrijetla, kvalitete i zdravstvene ispravnosti meda i ciljanim programima raditi na zaštiti pčela te jačati ulogu hrvatskih pčelara. Zato je važno intenzivirati kontrole podrijetla, kvalitete i zdravstvene ispravnosti meda koji se stavlja na naše tržište. Smatramo da je potrebno uspostaviti referentni laboratorij za kontrolu kvalitete meda u RH koji bi omogućio hrvatskim pčelarima pri stavljanju meda na unutrašnje tržište Unije, ali i izvoza u treće države, smanjenje troškova i osiguranje brže dostupnosti rezultata analiza meda. U tijeku je i realizacija projekta Hrvatska staklenka meda, kojom se nastoji poticati dobrovoljno označavanje meda proizvedenog u Republici Hrvatskoj. Nacionalna staklenka za med okuplja 960 pčelara, a kako taj projekt zahtjeva i određena financijska sredstva koja pčelari sami moraju izdvojiti, potičemo Ministarstvo poljoprivrede da pristup izradi dodatnih mehanizama kako bi se povećao broj pčelara uključenih u projekt Hrvatske staklenke meda. Sa ukupno 18,2 milijuna košnica i 612 tisuća pčelara, samodostatnost EU u proizvodnji meda iznosi oko 60%. Od navedenog po broju košnica hrvatski pčelari zauzimaju 12. mjesto u Uniji, a po broju pčelara nalazimo se na 19. mjestu. Sve ovo govori o potrebi jačanja i podupiranja pčelarske proizvodnje u Republici Hrvatskoj. Znamo da nam je priroda dala mogućnost i priliku, na nama je da to pametno iskoristimo planirajući istovremeno proizvodnju, zaštitu okoliša, socijalnu i društvenu dimenziju i brigu o pčelama. Uloga pčela i njihov doprinos očuvanju ekološke ravnoteže i biološke raznolikosti još uvijek bi mogli reći da nije dovoljno prepoznata, pa čak i da je podcijenjena i potrebno je raditi na njenom osnaživanju. Opasnost od smanjenja broja pčela predstavlja opasnost za nastavak poljoprivredne proizvodnje koju poznajemo i održavanja biljnih vrsta koja nas okružuju, a onda posredno to utječe i na dostupnost hrane. Zato je osobama koje su svoj život posvetile brizi o pčelama i proizvodnji meda potrebno olakšati poslovanje kako bi nastavili raditi odgovoran i koristan posao, ali i privukli nove pčelare. Nestanu li pčele sa planeta Zemlje, čovjeku kao vrsti ostaje još oko 4 godine života. Izjavio je to svojedobno veliki znanstvenik Albert Einstein. Bez pčela nema oprašivanja. Ne bi bilo plodova, ne bi bilo hrane, pa ni ljudi. Na Zemlji se samo oko 10% biljaka cvjetnica oprašuje vjetrom, dok 90% oprašuju insekti. Glavninu tih insekata čine upravo pčele. Zato se trebamo bolje brinuti o njima, a to i činimo ovim zakonom. Iz tog razloga će Klub zastupnika HDZ-a podržati njegovo donošenje. Zahvaljujem na pažnji.